Mehmed Efendije Jakubović voli kaligrafiju koja igra značajnu ulogu u islamskoj umjetnosti, a inspirisan je apstraktnom umjetnošću. Njegov prijatelj Hans Christian Jonsen je svećenik u protestantskoj crkvi u Aahenu. Svećenik Jonsen također voli umjetnost, bavi se slikarstvom i najčešće koristi uljane boje. Kako kaže, za njega je to jedan vid meditacije, želi prikazati i istražiti vjeru kroz umjetnost. Svećenik Jonsen i Efendije Jakubović susreli su se na konferenciji o međureligijskom dijalogu. Obojice dijeli ljubav prema umjetnosti. Zbog toga su došli na ideju da zajedno otvore izložbu u crkvi Martin Luther, gdje su pokazali kako kroz umjetnost mogu da govore o ljepoti vjere. Efendije Jakupović je također učestvovao na humanitarnoj izložbi za Gazu, gdje su njegove levhe izazvale posebnu pažnju posjetitelja, zbog čega je uspio prikupiti veliku svotu novca za narod Gaze. Trenutno radi na izradi kalendara za organizaciju Islamic Relief. Bošnjaci u džematu Aachen kupili su prije nekoliko godina crkvu koju su preuredili u džamiju u kojoj se trenutno obavljaju se vjerske aktivnosti i obredi. Džemat okuplja 250 porodica.